smo generacija koja je dočekala uistinu veliku obljetnicu. Možda ni svjesni nismo čemu smo mi svjedoci, što slavimo, što obilježavamo. Naša nas prošlost i povijest časna i sveta obvezuje da je ne zaboravimo, nego da iz nje poput vrela uvijek iznova se napajamo. Puno je toga što ćemo večeras čuti, doživjeti i mogu jednom riječju reći uživati. Kao što ste sinoć uživali u pobjedi Dinama, večeras neka naše uživanje bude mnogostruko veće. Obilježavamo 650 godina spomena pisanog Franjevačkog samostana Novi na Neretvi, a to je u blizini Čapljine. O tom će nam struka večeras govoriti, stručne osobe koje pozdravljam i ovom prigodom, ali osoba koja je najdugovječniji i možemo reći i najistinskiji nasljednik te časne i slavne naše prošlosti jest naše moći fra Bonifacije Barbarić. Mom našega zbora započeti svečano ovaj skup. Fra Bonifacije, izvolite. I mrtvo kamenje govori. Mrtvi kamen ploča na zidu naše Franjevačke kuće govori o životu nas Franjevaca u Čapskom kraju od 13. stoljeća do danas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Pomolimo se. Gospodine, blagoslovi ovu kamenu ploču koja govori o životu, kako bi život i dalje bujao. Od dolaska Svetog Franje 1912. među Hrvate, njegova se karizma uvriježila u hrvatsku dušu. Nitko je do sada nije mogao usmrtiti, mada je bilo puno pokušaja. Možemo samo reći, od 13. stoljeća do dolaska Austrije, kraj 19. stoljeća, Franjevici su jedini svećenici na području Bosne i Hercegovine. Širili su Božje kraljevstvo, utvrđivali narod u vjeri i moralu, čuvali njegov nacionalni identitet, samosvojnost, gradili crkve, kapelice, samostane u kojima su se pojedinci opismenjavali. S dolaskom Turaka u drugoj polovici 15. stoljeća u BiH Franjevci ne napuštaju svoj narod. I kroz 400 godina turskog zuluma natopili su ovu zemlju s Božjim pukom, znojem, suzama i krvlju. I s pravom možemo reći, ovo je sveta zemlja. Papa Leon XIII s pravom reče, ako u Bosni i Hercegovini ima katolika i Hrvata, a ima i, onda je to jedina zasluga Franjevaca. A nema je sve poruka. Ako netko zaboravlja svoju prošlost, on gubi svoj identitet. Drugim riječima, ako želite ostati pravi katolici i Hrvati, ne zaboravljajte svoje prošlosti. Ono što se voli, zato se i umire. Ono zašto se umire, ne odumire. Ponavljam, ono što se voli, zato se i umire. Ono zašto se umire, ne odumire.
Ko ima uši, nek shvati. A sad izmolio zajednički za blagoslove i ploče vjerovanja. Vjerujem u Boga Oca svemogu, Stvoritelja i u Isusa Krista Sin, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svet, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na tpaka, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onuće doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela, život vječni. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. A sad znanost. Mir i dobro. Pax et bonum. Ukorijenjeni u dugoj Franjevačkoj baštini, od pohoda Svetog Franje Asiškog hrvatskim krajevima 1212. godine. Franjevci nastaviše djelovati na slavu Božju i dobro svih, gradeći crkve i samostane na području Čapljine, doline Neretve i diljem Hercegovine. Ubijani, mučeni i progonjeni, ostadoše vjerni Bogu i narodu. Pisanim dokumentom od 7. rujna godine gospodnje 1372. čuvamo spomen na Franjevački samostan Novi na Neretvi kod Čapljine. Teče Neretva i teče vrijeme, prolaze carstva, kraljestva i sile, ali ostaje Novi i na novom Novi. Povijest naša nastavlja teći. Započinjemo sa skupom. Tu su naši ugledni profesori i njima prepuštamo riječ, ljudima od struke koji nam imaju što u ovoj prigodi večeras progovoriti. Njih ćemo pozdraviti jednim zajedničkim toplim pljeskom. Prvi predavač jest mladi znanstvenik, mladi arheolog, magistar arheologije i povijesti Ivan Prce. Poštovanje prije svega svima i hvala na dolasku. Želim se zahvaliti svima, svim izlagačima, svim predavačima počevši redom. Gospodin profesor Darko Perša, gospodin Ante Papunja, gospodin Anto Ivić, gospodin Vlado Pavičić, naš Andrija Nikić. Želim vam iz srca se zahvaliti i što ste uveličali ovu večer. Također želio bih reći, žao mi je što neki drugi nisu došli. Znači, Hercegovina je dio Bosne i Hercegovine koja ima svoje sveučilište na hrvatskom planu i programu, koja ima studije povijesti, ima studije arheologije. Nisu došli mnogi. Ovo je prije svega znanstveni skup gdje se veliča ne samo 650 godina, nego preko 750 godina prisustva Franjevaca na našem području. Znači, još od samih početaka Franjevačkog reda mi smo sastavni dio njihove djelatnosti, njihovog pastoralnog rada, njihovih propovjedi i širenja vjere. Stoga hvala vam još jedan put i molim jedan pljesak za njih sviju. U
Znači, izlaganje započinjem temom, znači sam dolazak Franjevaca na hrvatsko i bosansko-humsko područje sa osvrtom na brojne samostane, ali i problematiku koja se zove samostan novi, jer kažem problematika zato da se ogradim zbog povijesnih aspekata. Ali krenimo redom. Znači, početak Franjevačkog reda polazi sa Svetim Franjom Asiškim. Red je utemeljen 1209. godine, a već 1212. bio je u hrvatskim zemljama. Tada se zvala provincija Hungarije, koja je nastala 1217. godine. Sveti Franjo došao je, pored toga, još bar jedan put, iako moguće i drugi put, znači 1219. 1220. Odakle ga 1212. pošao je svetu zemlju, propovijedao među nevjernicima, među saracenima, među muslimanima, u tadašnje ostatke Jeruzalemskog kraljevstva, u Akru. Otišao je i do sultana egipatskog i govorio mu Isu Kristu o tome da je snaga otkupljenja snaga što će vas spasiti. U početku bijahu 12 provincija, 6 talijanskih, to jest na Apeninskom poluotoku, 6 europskih, među kojima je provincija Hungarije. Zašto Hungarije za hrvatsku provinciju? Nekoć smo bili dio Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Pakta konventa bila je 1102. Stoga, to je dio naše povijesti, obgledati je trebamo. Nastavljamo dalje. Znači, uspostava Bosanske vikarije, jedan najznačajnijih trenutaka bosansko-hercegovačke povijesti, što mnogi dan zaboravljaju. Niti je Austro-Ugarska monarhija, niti ovo, niti ono. Uspostava Bosanske vikarije. Zbog čega? Franjevci nisu samo bili širitelji katoličke vjere. Nisu bili samo oni koji su, u riječima mnogih papa, bili glavni po mnogo čemu. Preko stotine tisuća obraćenika bilo je za vrijeme njihovog djelovanja. Nego su Franjevci bili emiseri, bili su diplomate. Bili su oni koji su širili pismenost, otvarali škole. Bosanska vikarija nastala je na terenu 1339. godine. Kasnije, de jure, potvrđena je na generalnom kapitulu Franjevačkog reda 1340. godine. U početku, prvi samostan u Milama, kasnije kraljeva Sutjeska, u Olovu, gdje je bilo nekoć velika proizvodnja rudače, znači, u Lašvi, Cetina, nadalje, ima ih još, vidjet ćemo ih poslije. U početku, dvije kustodije sa 12 samostana. U vremenu što je slijedilo, nastalo je 7 kustodija plus Apulska, znači, fra Bartol, alverski, bio je veliki prijatelj Rajmunda, gospodara Vojvode Taranta. I on mi dao 1391. na upravu samostan u Apuliji. I tada je Bosanska vikarija ne samo imala na području današnje Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, nego imala je na području Italije. Toliko cijenjena, toliko snažna i tolike svećenike je dala svom narodu i za narod. Vidimo ovdje prikaz kako su nastajali samostani. Znači, u početku papi su imali samo dva uvjeta. Da se ne oskrni pravo župne crkve i da samostan bude na prikladnom i prigodnom mjestu. Takva je praksa bila i kod drugih. Znači, ne samo velikaša, nego banova, kraljeva i ostalih. Ovo je jedni od najznačajnijih Franjevaca u početnom vremenu. Znači, fra Peregrin, prvi vikar Bosanske vikarije, kasniji bosanski biskup. Jedan od najznačajnijih, prvi vikar. Kasnije, fra Bartol. Znači, u njegovom vremenu 50.000 heretika vratilo se na pravovjernu stranu. I sveti Jako Markeški, jedan od najvećih propovjednika toga vremena. Dolazimo sada do ono o čemu govorim moja tema. Znači, duvanska kustodija je bila prostrana kustodija. Znači, jedna od 7 sastavnih dijelova Bosanske vikarije. Zbog čega je bila važna? Važna je bila zbog toga što su ovdje Franjevci, kao što sam rekao, došli u najranijim vremenima. Iz Dubrovnika prije
svega, kasnije iz Splita i iz ostalih hrvatskih krajeva. Znači, sa naših priobalnih dijelova, vidjet ćemo kasnije samu uspostavu kustodije. Najglednije mjesto po mnogo čemu je Ston, samostan Svetog Nikole, koji je nekoć bio biskupsko središte. Poslije toga samostan Cetina, koji je bio i mjesto ukopa fra Bartola Alvenskog, znači najdugovječnijeg bosanskog vikara. A tu je još naš novi, koji u modernom vremenu neki smiješni na neko drugo mjesto, iako povijest je takva da uz asistenciju arhivistike i arheologije tek tada zna sa sigurnošću šta reći. Znači, u dogledno vrijeme plan nam je da odradimo arheološka istraživanja na dva mjesta, prije svega tu u Čabinskoj okolici, pa da bi se došlo do nekih odgovora. Za sad možemo samo nagađati. Ostali samostani, tu samostan u Bišću, samostan Imotskom, samostan u Ljubuškom i samostan u Bistrici Kraljevina. Šta je zajedničko ovim samostanima? Da su nastali u Ljubuškom i u Bišću na početku 15. stoljeća. Slajd prije, ovi su razdijeljeni u sredinom 14. stoljeća. Bistrica također nastala sredinom 14. stoljeća. Znači, rana nazočnost, rani dolazak Franjevaca je u samostalnom kontekstu. Ali prije svega njihovo fizičko pojavljivanje već je oko 1250. najkasnije se može. Prvi dokument je iz 1291. kada Stevan Dragutin ih poziva, ali to je samo nominalno. Oni su već tu bili. Isto kao isprava Hercega Stjepana Vukčića Kosače, gdje on zove napoljske Franjevce da dođu. A već su ovdje Franjevci bili. Političke veze se morale gajiti, zbog toga mnoge te isprave imaju i politički kontekst od velikaša naših. Ovdje su popis svih kustodija, bosanska vikarija, sa njoj pripadajući samostanima. Znači, tu su od sjevera ka jugu, od mora pa sve do Save i Dunava, naravno. Ovo je drugi prikaz gdje vidimo problematiku, na primjer, gdje na prvom od Đure Baslera karti bilo Bistrica upisan kao samostan, ovdje Blažuje. Znači, mnogi se stvari, povijesti, povjesničari, teolozi i svi brojni koji se bavi ovom temom sporili. Blažuju se, odbacila mogućnost da bio, ali doćemo kasnije sada i na pitanje samostan novi, gdje su povjesničari lutali i lutaju i dalje. Ne možemo reći da smo bliže odgovoru, ali samostan postojao, novi je postojao. Franjevci su tu, znači ne 650 godina koliko se spominje u najavi, nego 750 minimalno godina. Znači, samostan novi, njegova problematika. Prijašnji povjesničari nisu sumnjali u njegovu lokaciju. Čapljina i njezina okolica. Vidjet ćemo na kasnijoj karti gdje su je smještali. Tu je također toponim Fratrovac. Utvrda novi. Vezala se u samostan novi. Samostan novi, to jest utvrdu novi, izgradio je Stjepan II. Kotromanić 1349. godine. Prošlo je kroz sito i rešeto povijesti. Prvo je car Dušan napadao, kasnije došlo je u ruke ugarsko-hrvatskog vladara Ludovika Velikog Anžovinskog, kao dio miraze Elzabete Kotromaničke. Kasnije se došao u ruke opet Kotromanića, pa Vlatkovića, pa Kosača. Burna povijest je završila tu priču dolaskom Osmanlija, koji su prvo što su radili, popalili su sve arhive, svu živu riječ na papiru su uništili. Zbog čega? Unište čovjeku povijest, uništili ste njegov identitet. Uništili ste mu identitet, uništili ste mu i budućnost i imate ga u šaci. Stoga, ova priča tek započima. Novi je novi svaki dan. A jedina arheološka istraživanja mogu dobiti jasnu sliku o svemu. Nažalost, mnogi koji se bave ovom temom stavljala su krive podatke u dosadašnjoj literaturi. Neću govoriti ko su, no kolege predavači znaju o kome pričam. Novi je za nas veliki izazov.
na ovoj temi treba se raditi više godina. Krenuli smo sve ovo, ovo je samo mali prilog. Ovdje vidimo današnju situaciju, jedna stara karta iz austrougarskog vremena, vidimo toponim Fratrovac, vidimo Gabel Svetog Stipana, utvrdu nekadašnju Sedislam Osmanski. Nedavno na znanstvenoj edukativnoj tribini govorili smo upravo o Gabeli i očito Gabela je, ne može nam mimo ići. Stoga, hvala vam na pažnji i prepuštam pozornicu svom drugom izlagaču, profesoru Darku Periši, koji će vam reći nešto o nešto starijoj povijesti našoj, o Mogorjelu, o bazilikama u Mogorjelu i kršćanstvo općenito na našoj područjima, jer nismo mi ovdje od prije 100 godina, niti je župa Čapljina ovdje tek od prve polovice 20. stoljeća. Franjevci i kršćanstvo su ovdje od najranijih dana. Hvala vam lijepo. Hvala mladom gospodinu Ivanu na ovako lijepom sadržajnom izlaganju i jednom kontekstu kojeg smo mogli se unijeti i vidjeti zašto smo tu večeras. A evo, kao što je i navedeno, nastavljamo sa predavanjem, izlaganjem profesora Darka Periše. Od nama što je, ovdje koji živimo u Čapljini, zasigurno dobro poznato, Mogorjelo, zidine, prošetali smo tu, Bogu hvala da se i pristup sada uređuje i nadamo se i još novim pomacima na tomu planu. Izvolite. Dobro večer, ja vas sve srdačno pozdravljam. Evo, moje ime tu piše Darko Periša, trenutno zaposlen na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu. Evo, malo prije sam doputovao, pa evo, nadam se usprkos sumoru da ću uspjeti ovih 10 minuta koliko imam na raspolaganju da vam nešto izložim o ovoj temi, znači Rimska palača u Mogorjelu kao starokršćansko mjesto. Prije toga pozdravio bih vas sve prisutne Čapljince iz jednog prekrasnog grada koji je mene uvijek oduševljavao kad sam god došao. Znači, jedan grad koji je mediteranski, a ima možda najljepši urbanistički raster. Što se tiče ovoga skupa, to nije prvi put da ja sa Framilom surađujem. On je mene već bio i zvao na jedan takav skup da održim jedno predavanje. Imam s njim stvarno prekrasna iskustva. Na skup sam pozvan relativno nedavno, prije nepunih 20 dana i rado sam se odazvao, tim više jer sam nekoliko dana prije toga ponovo, ko zna koji put, obišao palaču u Mogorjelu. I odmah mi se iskristalizirala ta tema, da vam nešto o njoj kažem. Drugi razlog je bio taj što je ovo jedan jubilej koji se ne može tek tako preskočiti, zanemariti. To je jedan stvarno jako važan jubilej. Zbog toga me čudi da ovdje nema više Franjevaca, znači Franjevaca koji se baš bave crkvenom poviješću. Ima ih koji svake godine obilježe neku obljetnicu i to jako nisku u odnosu na ovu obljetnicu, znači 100 godina neke katoličke župe sa monografijom, ali na ovako važnom jubileju zanimljivo da ih nema. Odnosno, ja i barem ovdje nisam vidio, možda negdje jesu. Da, su civilu, da. Tako, još jedna stvar koja mene oduševljava kod Framile i nekoliko Franjevaca uz njega, to je što struci daju, znači, prednost u ovakvim stvarima. Činjenica je još jedna koja se može istaknuti vezano za prethodno izlaganje, da su zapravo Franjevci u Bosni i Hercegovini začetnici arheoloških istraživanja. Znači, oni su dali prve arheologe, istina amatere tada, a kasnije čak i profesionalce. Određen broj Franjevaca su završili, studirali i završili arheologiju. Međutim, danas situacija nije baš tako sjajna. Određen broj Franjevaca sebi, za razliku od Framile, uzima za pravo da mogu tumačiti neke stvari, pa što više i voditi divlja arheološka istraživanja, odnosno njih poticati, čemu smo bili svjedoci prethodnih godina nekoliko skandala koji su isto tako vezani upravo za Franjevice. Znači, suprotno onome
što je fra Mile napravio, dao je prednost struci, pozvao je stručnjake da nešto kažu o tome. Ja ovo predavanje koje ću vama održati, to je naravno jedno arheološko nalazište koje je iskopavano pre više od 100 godina, po kome je Čapljina je postala poznata u Europi, u europskoj znanosti i kulturi, to je Mogorjelo. To nalazište nisam ja istraživao, međutim, ja imam neke poglede na to nalazište koje ću vam pokušati večeras predstaviti. To nalazište je istraživao znameniti austrijski arheolog koji je tada živio u Sarajevu, Karlo Pač, između 1899. i 1903. i iza toga je izveo i konzervaciju cjelokupnog nalazišta, odnosno jednog dijela nalazišta koji se mogao konzervirati, tako da je to danas zapravo biser u vašem gradu, odnosno u vašoj općini, pored grada je istina Mogorjelo. Ovdje se nalaze, znači, rekonstrukcija Mogorjela koju ste vi sigurno svi vidjeli zato što se nalazi u turističkim materijalima. To je baš rekonstrukcija Đure Baslera i to je ona faza koja se odnosi na treće, na četvrto stoljeće. Plan Mogorjela izgleda ovakav i on ima tri osnovne faze. Prva je bila jedna vila iz prvoga stoljeća, to je ovo tamo gdje je broj 16. i 19. Ta vila je jednog trenutka bila srušena, negdje u trećem stoljeću, i krajem trećeg, početkom četvrtoga stoljeća, još uvijek se spori znanost kada točno, vjerojatno to nikad nećemo uspjeti niti dokazati, nastaje jedna palača. I to je isto bila rasprava, je li to rimski kastrum, što je Pač zastupao, ili je to utvrđena vila. U znanosti polako prevladava postavka da je ipak riječ o, čujete me, da je riječ o palači. Naime, to je vrijeme tetrarhije. Vladavine četiri careva plus njihovih nasljednika koji će s vremenom preuzimati mjesto druge dvojice. Ja vam o tetrarhiji neću govoriti. Ono što je tu bitno, znači Dioklecijan utemeljio tetrarhiju i za tetrarhiju su upravo svojstvene ovakve palače. Ova palača je teška da se može vezati za nekoga od careva, tetrarha, kao što je Dioklecijanova u Splitu, u Galerijava u Gamzigradu, ali ona bi mogla biti od neke istaknute osobe iz vremena tetrarhije, možda samoga namjesnika provincije Dalmacije. To bi bilo nekako najvjerojatnije. Što se dogodilo sa samom tom palačom? Ona je u drugoj polovici četvrtog stoljeća ili na samom početku petog stoljeća srušena. Odnosno, njezina unutrašnjost je srušena, o čemu svjedoči metar debljine urušenja, odnosno šuta. I negdje tijekom petoga stoljeća, što možete vidjeti ovdje u ovome južnome dijelu, su izgrađene dvije starokršćanske crkve koje je Pač iskopao, međutim da bi uopće mogao konzervirati palaču, on je te crkve i da bi mogao istražiti starije arhitektonske ostatke, on je morao zapravo ostatke tih dviju crkava dislocirati. Uništiti ih i one su samo sada djelomično sačuvane u parku, u arheološkom parku, i samo pažljivim promatranjem možete vidjeti gdje su te crkve bile. Njihov tlocrt izgleda znači ovako. Imamo, znači, da se vratimo gore, jednu sjevernu i jednu južnu crkvu. To su crkve takozvane blizanke, dvojne crkve, dvojne bazilike, s tim da je sjeverna takva crkva, one su svojstvene za provinciju Dalmaciju. Njih imaju u drugim područjima Rimskog carstva. Međutim, na području provincije Dalmacije je njihova najveća koncentracija, koliko je meni poznato. Do danas arheologija nije uspjela riješiti razlog nastanka dviju crkava jednih pored drugih, nekad one znaju biti spojene. Najpoznatije crkve, ja ću se malo vratiti na to, je ova u Krencije, u Bilimišću. Mislim da je danas na tom području kazneno popravni zatvor. I to je također dvojna crkva sa rekonstrukcijom pročelja koji je, naravno, opet Đuro Baslar napravio. Sljedeća crkva koju sam ovdje izdvojio je jedna od poznatijih, to je Srima, blizu Šibenika. Ona je isto, znači, konzervirana i
To je također znači dvojna crkva. Ima, njih ima još, znači bliski žitomisleći kod Mostara, onda Stari grad na otoku Hvaru, znači Rimska Farija. Znači da se vratim na to, arheologija nije uspjela uvjerljivo objasniti čemu su te starokršćanske crkve služile. Ono što je za vas ovdje posebno važno, kao Čapljince, da su to najstariji tragovi kršćanstva na Čapljinskom području. Na Čapljinsko područje je kršćanstvo sigurno došao vrlo rano, onog trenutka zapravo kada je u Naroni. U Naroni ima indicija da je sjedište biskupa već bilo u 3. stoljeću. Ako je to bio Venancije, ako je Venancije vrlo vjerojatnije bio salonitanski biskup. I nema razloga nikakvoga da zaleđe Čapljine, da zaleđe Narone, a to je današnja Čapljina, već tada nije bila, da tu već nije bilo prošireno kršćanstvo. Recimo najstariji oratori unutrašnjosti, znači građevina profanog karaktera u osnovi koja je služila u sakralne svrhe, to je jedna mala, mi bi danas rekli kapela, oratori, znači mjesto molitve unutar stambenog prostora je u Paniku kod Bileće. Isto datirano u 3. stoljeće. Znači nema razloga da kršćanstvo na području Čapljine nije bilo prije 4. odnosno prije 5. barem stoljeća. 4. vrlo vjerojatno, a i 3. Međutim, čemu su ove crkve služile, do danas arheologija nije uspjela objasniti. Bilo je koliko pokušaja, recimo Đuro Baslar je smatrao da Žitomisleći i Bilimišće kod Zenice su bile sjedište biskupa. U ovom slučaju ovoga Žitomisleća to bi bio biskup Sarzenteuma, dok bi u slučaju Bilimišća, odnosno Zenice, to bio biskup Bistre Nove. Međutim, zato nema dokaza, zato što te starokršćanske crkve nisu unutar grada, unutar urbanih cjelina. A još jednu stvar koju vam moram reći, samo je u jednom slučaju su ovakve crkve dvojne blizanke nađene u jednom gradu, to je Salona. Njih nema u gradovima u kojima su pouzdano, znači rimskim gradovima u kojima su pouzdano starokršćanske biskupije, sjedišta starokršćanskih biskupa. Znači, vrlo je upitno da bi se takve onda pogotovo crkve mogle vezati za neka mjesta u kojima uopće nema urbanih naselja, kao što je slučaj sa Žitomislićima, sa samome Srimom ili sa Zenicom. Postoji jedna druga mogućnost da su biskupi povremeno u njih dolazili. Tu mogućnost treba ostaviti. Ono što za njih, za te crkve svojstveno, da je sjeverna crkva uvijek važnija crkva i u njoj se nalazi krstionica osim u iznimnim situacijama, kao što je slučaj i sa Mogorjelom. Sjeverna crkva je puno važnija od ove južne. Postoji jedno mišljenje u arheologiji da je južna crkva zbog novoga kulta, znači moguće novoga sveca, tu postavljena. Da u isto vrijeme su se mogle odvijati dvije liturgije u isto vrijeme u ma crkvama. To je također isto samo jedna teorija, jedna mogućnost. Do daljnjega mi ne možemo riješiti problem znači ovih crkava blizanki, dvojnih crkava na području provincije Dalmacije, međutim postoje male naznake da bi ipak mogli riješiti za samo Mogorjelo. Naime, kad je Karlo Pač iskopao Mogorjelo, on je nakon odlaska iz Zemaljskog muzeja sa raspadom Austro-Ugarske odnio dokumentaciju sa sobom. Ona jednog trenutka ne znala, desetljećima se za nju nije znalo i ona se u međuvremenu pojavila. Između ostalog njegov terenski dnevnik i jedan plan. Njegov terenski dnevnik pokazuje da oko te crkve, u ruševinama sa palače, se nalazi jako velik broj grobova koji se mogu datirati u 5. i 6. stoljeće. Znači, kompleks, kada palača u Mogorjelu prestala kao takva funkcionirati, u nju ulazi starokršćanska zajednica. Postoji, kažem, teoretski mogućnost da je tu sjedište biskupa. Dovoljno navesti dva primjera palača koje mi ovog trenutka imamo, to je Galerijeva u Gamzigradu i Dioklecijanova u Splitu. U obje te palače je crkva dobila. Znači, carevi koji su bili iza tetrarhije, koji nisu mogli smisliti tetrarhije, oni su darovali te palače crkvi.
Teoretski gledano, moguće da je i palača u Mogojevu bila darovana crkvi i da je tu stolovao biskup, u ovom slučaju naravno to bi bio Naronijanski. Međutim, ovo što je Pač ostavio iza sebe, tu ostavštenu tek treba dobro pretresti i objaviti, vidi se da, tu, da je tu okovi crkava niko groblje. Da je tu nastalo groblje, izgleda da je stupanj uništenosti te palače iznutra bio tako velik da, tu, da ona nije bila iskoristiva u neke posebno obrambene svrhe. Nego je jedna seoska zajednica tu izgradila dvije crkve i pokopavala se. Znači, to je jedna moja radna postavka. Što se tiče drugih predmeta koji bi bili vezani za staro kršćanstvo u Mogojevu, njih ima svega nekoliko i svi su nađeni na području bazilike. Tu je bila jedna nađena svjetiljka koju vam ovdje nisam predstavio, ona ima menoru. Na sebi je prikazano gdje su neki vidjeli prisutnost židova u samoj palači, dok neki smatraju da bi ta svjetiljka sa menorom mogla bez problema isto tako biti u starokršćanskom kontekstu, s obzirom da je određen broj židova kroz antičko doba su također bili kršćani. Mi imamo ulomak jedne svjetiljke koja je rekonstruirana na osnovu cjelovite, koja na sebi, kao što vidite, ima paks, ali ono što je posebno zanimljivo je ovdje jedan koštani češalj, garnitura češlja, koja je nađena upravo u samoj starokršćanskoj bazilici prema Pačevim podacima. Naime, ovi češljivi, koji su samo češljivi, sami znate da mogu služiti za što šta, pa između ostaloga za ukrašavanje keramike, recimo valovnice. Međutim, ovaj češalj je nađen u samoj bazilici i zaključak je da je zapravo on služio za, da je bio liturgijski, da je služio za češljanje kose, dugih kosa i brada kod svećenstva. Pa teoretski gledano i kod samoga biskupa. Ono što ime bih vam ja završio ovo izlaganje, a to je sada 6. stoljeće. Znači, ove bazilike su uveliko postale u trenutku crkvenih sabora u Saloni. Ovo je moja isprika, vam da mi je naravno u glavi, u Saloni 530. i 533. I 533. Su temeljene nove biskupije, tako da, da su i salonitanske i naronitanske izdvojeni veći dijelovi. I to unutrašnjih, naravno, unutarnji dijelovi. I tako je nastala Sarzenterska biskupija, čije sjedište u Mostarskoj kotlini, po svojoj prilici Cim kod Mostara, odnosno danas već predgrađe Mostara. Ono što mi o Sarzenterskoj biskupiji znamo, da su pripala tri municipija, znači tri administrativne upravno teritorijalne cjeline, rimske, to je Diluntum, Nove i Stantino. I u toj podjeli Mogojevo je po svojoj prilici ostalo kao neposredno zaleđe u rukama naronitanskog biskupa. Znači, ostalo je u svojoj matičnoj biskupiji prije podjele. Ono što znamo iz Pačevih iskopavanja i arheološkog materijala koji se čuva u Zemaljskom muzeju, to da je taj kompleks stradao negdje krajem 6. početkom 7. stoljeća Savaroslavenskim prodorom, jer tada oko 600. godine stradava i cjelokupna Narona. Znači, u samoj Naroni nestaju svi oblici organiziranog života, pa tako i crkvenoga. Biskup se očito morao izmjestiti na neko područje, sigurno po svoj prilici na neki od srednjodalmatinskih otoka. O tome ne bih ovom prilikom. Ovdje bih vam još izložio samo neke probleme koje ostaju uz Mogojevo vezano za ovo izlaganje. To je stradavanje palače u Mogojevu i gradnja crkvi. Palača je stradala u drugoj polovici 4. stoljeća. Karlo Pač, kada je iskopavao Mogojevo, on je našao taj, znači, moćni sloj ruševine oko metar debljine na kojem su podignuti temelji crkve. On je našao kao najmlađe primjerke novce honorija Arkadija i rušenje Mogojeva je vezao za prodor Vizigota kroz provinciju Dalmaciju. Međutim, u narednom razdoblju analizom izvora i arheoloških nalaza se vidi da zapravo Vizigoti nisu tako duboko prošli kroz provinciju Dalmaciju, nego da su oni prošli kroz sjeverni rub provincije Dalmacije. Granice između Panonije i Dalmacije, znači nekih 40 do 100 km južno od Save. Znači, stradavanje palače u Mogojevu mora se vezati za nešto drugo, po svojoj prilici za jedan tešku prirodnu katastrofu, odnosno potres. Drugo,
ostaje problem Ogorjela kao biskupskog posjeda, o tome sam vam već nešto rekao i ovom prilikom, znači ostaje to samo teoretski moguće da je u Mogorjelu bio biskup, ali onaj biskup koji je bio u Naroni. Da je to bio njegov posjed, ali više stvari upućuje na to da je to bila jedna seoska zajednica koja je samo iskoristila unutrašnjost te palat za gradnju svojih dviju crkava i groblja. I ostaje onaj problem koji se zapravo vaša Pljinaca i samoga Mogorjela najviše tiče, a to je nastanak imena Mogorjelo, odnosno titulare. Naime, u znanosti dominira jedna postavka da je ime Mogorjelo izvedeno od svetoga Hermagora. Sveti Hermagor je bio iz Sijemija i bio iz Singiduna, današnji Beograd, i bio mučenik u Sijemiju, današnjoj Sremskoj Mitrovici. I njegov kult, odnosno njegove moći i kult samim time prenesen u Akvileju. Kako je Akvileja postala duhovni centar Franaka, jednog trenutka se iz Akvileje počeo širiti taj kult u drugim smjerovima kuda su Franci gdje su Franci sve osvojili, odnosno gdje su djelovali, a kako su Hrvati bili u vazalnom odnosu prema Francima, pretpostavlja se da je taj kult tada došao. Postoji, znači, teoretske dvije mogućnosti ako je to vezano za svetog Hermagora. Da je vrlo rano došao taj kult iz Sirmija u zaleđe Narone i da je jedna od onih dviju crkava posvećena svetom Hermagoru, dok postoji, i to je malo vjerojatno, znači iz kojeg razloga? Zato što za nekih 5-6 crkava monumentalnih, neke su monumentalni narod, ne znamo kome su posvećeni. Jer rekao sam, svi oblici organiziranog života su nestali, pa tako i crkveni. I malo je vjerojatno da onda u zaleđu Narone ostane sjećanje na kult svetoga Hermagora, odnosno Mogora. Znači, on ne može, Mogorjeva se ne može vezati za kult svetog Hermagora u 5. i 6. stoljeću. Ostaje nam samo, znači, kasnije razdoblje. U Mogorjevu jednog trenutka, osim ovog groblja koje je nastalo u 5. i 6. stoljeću, u 8. stoljeću ponovo nastaje groblje. To je Neretvanski Slavena sa vrlo važnim nalazima, kao što su karolinsko oružje i oprema i slavenske posude. Međutim, taj horizont pripada poganskom razdoblju, znači prije pokrštavanja te zajednice. I nemoguće je da ta zajednica od Franaka primi kult svetoga Hermagora, a da u isto vrijeme ostane poganska. A nema nikakvih naznaka da je ova, da iti jedna od ovih crkava obnovljena u ranom srednjem vijeku, jer onda bi ona imala sasvim i drugčija obilježja. Znači, titular ne može biti sveti Hermagor ili sveti Mogor, ili kako Slovenci kažu Mohor, nego objašnjenje nastanka ime Mogorjelo treba tražiti na neki drugi način, odnosno mislim da objašnjenje mora biti puno jednostavnije. Ja vam zahvaljujem se i ispričavam se na uzurpiranom vremenu ako sam prekoračio. Hvala. Kog župe Svetog Franje Čapljina. Nastavljamo s našim dragim gostima, profesorima, uživati u njihovu društvu i učiti ono što nam je i itekako bitno u našemu životu, da znamo tko smo, što smo, pa zamolit ću profesora, ali ujedno doktora povijesti, Ante Paponja, da nam se pridruži. Sve su to naši dragi susjedi iz Hercegovine, ali iz Bosne, iz Dalmacije, ima i sa svih strana, koji nam imaju što kazati za ove i ovakve prigode. Ja pozdravljam našu cijenjenu braću Franjevce, naše oce Franjevce, naše goste ovdje, predavače, sve vas nazočne. Drago mi je da sam ovdje. Evo, kad je riječ o Franjevcima i obljetnici, ja bih dodao još to, kao i što su moji prethodnici govorili, bar 100 godina. Nemoguće je da se Franjevci nisu pojavili još u prvoj polovici 13. stoljeća na ovoj istočnoj obali Jadrana. To je nemoguće, jer su poveznice bile vrlo snažne između Italije i naše Jadranske obale, a ovo je njezino zaleđe, dakle oni su morali biti ovdje. Ja bih to stavio 750 godina nazočnosti Franjevaca u Neretvi donje. Ali on najprije bih rekao nešto, zašto su to uopće Franjevci došli ovdje? Pa ključni razlog je što je etablirane strukture katoličke crkve, biskupi i dijecezanski kler nisu uspijevali provoditi učinkovitu evangelizaciju ovog područja. O neuspjehu govori povlačenje vrh bosanskog biskupa iz Bosne u Slavoniju.
I tada dolaze Franjevci kao red koji je prvenstveno usmjeren na gradove, jeli, kao i Dominikanci, dolaze na ovo područje. A zašto crkva etablirana ne uspjeva? Ovdje se radi o problemu periferije. Mi smo ovdje, Bosna i Hum su periferija katoličke crkve. A periferija je uvijek, poslovično svudje, utočište svih vrsta nonkonformista. Tu vam ništa nije postojano. Ni duh, ni politika, ni identitet. Tu čak i svjetovna vlast ne može puno učiniti. Naprimjer, zračenje moći ugasnog hrvatskog kralja je bilo vrlo slabo na našem prostoru. Tu se vrlo lako rađa svaki osjećaj autonomije ili izazov bilo koji. Jeli. Kažnjavanje neposlušnih je prolazilo jako teško. To je problem. I tu dolaze Franjevci i oni će za stoljeće i pol upornog, ustavnog rada uspjeti napraviti veliki obrat. To je bila prva njihova velika zasluga. Ponovna reevangelizacija Bosne i Hume. Konačno potvrda toga je prostor koji je preplanjen franjevačkim samostanima od Save do Stona, od Vrbasa do Drine. Imate i na desetine. Izvori to potvrđuju. Međutim, Franjevci nisu samo presudan duhovni faktor ovdje, oni su i presudan, dakle, i politički faktor. Njih prepoznaju sve sile, pazite. Njih prepoznaju kao najvažniji politički faktor i Osmanlije, i Ugarsko-Hrvatski kraj, i Venecija, ali u suprotnom smislu. Oni, njihova institucija čak postaje jedina institucija neprekinutog kontinuiteta društvenog bosansko-humskog srednjovjekovnja. Nazočnost Franjevaca u Donjoj Neretvi je jako velika, o tome svjedoče Dubrovački izvori. Dakle, Dubrovačka republika i dubrovački građani dakle, daju tada još u prvoj polovici 15. stoljeća posebno brojne legate, jeli, daruju franjevačke samostane, jeli, daruju pojedince, dakle, novce, materijalne dobrima, solju i tako. Dakle, oni su stalno nazočni ovdje. Međutim, ovdje se postavlja jedno pitanje u znanosti, jeli, da li je ovdje postojala organizirana samostanska zajednica, dakle, Franjevaca. Ja moram ovdje reći, jeli, na tragu istine, da ne postoje vjerodostojni dokumenti da postoji samostanska zajednica. Neki autori koji su to objavljivali, ali to ne znači da Franjevci nisu nazočni tu. Oni su tu nazočni sigurno. I to drugi izvori potvrđuju. Neki autori su navodili samo literaturu kao potvrdu toga što nije dovoljno. Neki su čak navodili neke dokumente koji su kasnijim iščitavanjem dakle, bili falsifikati, jer ne postoji ta signatura uopće dakle, u Dubrovačkom arhivu. S druge strane, postoje brojni dokumenti početka 15. stoljeća o Franjevcima u Novom, ali u Bišću kod Mostara. Imate jako puno dokumenata dakle, koji se spominju dakle, gdje su Franjevci u Novom, ili sve do dolaska Osmanlija, kad ono osvajaju taj prostor, ruše te samostane. U prilog ovoj teze ja bih nešto rekao. Dakle, zašto je moguće to da nije bilo moguće napraviti ovdje samostansku zajednicu? Prvo, ovo je nezdravo područje. Područje Neretve u srednjem vijeku je močvarno područje, negostoljubivo, nezdravo, tu su epidemije svakodnevne, jeli, tu je opasno življenje. To je prostor opasno življenje. U predosmansko razdoblje vi nemate u Neretvi neke značajnije urbanizacije. Ovdje nema značajnije. Čak i veliki trg Drijeva, koji je bio najveće trgovište na istočnoj obali Jadrana, jeli, u ovom dijelu Europe, nije grad. On je trg, otvoreni trg koji je opasan nasip. Spominje se utvrda Novi u Neretvi, ali ovdje, u Luci čak, dakle, ovdje negdje u blizini Čapine. Međutim, ta utvrda je neznatna, ona je slabašna utvrda, plod neke nerealne ambicije bosanskih vladara da ovladaju tim prevažnim koridorom Neretve. Na kraju neće uspjeti u tome. Jel? I danas postoje problem ubiciranja toga grada. Jel? Ja vidim da u literaturi, dakle, istotno većina znanstvenika se uhvata desne obale Neretve. Ne mora Novi biti na desne obale Neretve. Kao što je Skela, dakle, Gabeovska, dakle, Skela, Gabeovski trg u doba, osmansko doba, nalazimo ga na koloneli ovoj mapi na lijevo obali Neretve, tamo prema Višićima, ne na desno. Jer zašto? Ako je taj grad je postao ovdje, on je morao biti na nekom mjestu koje mora kontrolirati i plovni put trgovački i kopneni trgovački put. Jer je njegova svrha bila takva. Dalje, zašto bi samostan mogao biti u Novom? Pazite, Franjevci su uvijek mjerali prema centrima moći.
a Novi Ubišće je centar moći, pazite. To je vlada rezidencija bosanskih banova i bosanskih kraljeva. Tu oni dočekuju strane delegacije, strana izaslanstva, tu pišu isprave, tu daju darovnice, jeli. To je jako puno zasvjedočeno, dakle, izvora, u izvorima. Međutim, imate još jedan problem. Problem Dubrovačke republike i njezinog ekskluzivnog interesa u Neretvi. Vi znate, cijeli srednji vijek, pa i kasnije u tursko doba, dakle, Dubrovčani će uspjeti održati kontrolu nad Neretvom kao prevažnim trgovačkim koridorom prema unutrašnjosti. Protiv svih onih koji su to osporavali, i protiv bosanskih vladara, i humskih velmoža, i protiv Venecije, čak i Turci neće moći to osporiti. I kad Turci dolaze ovdje, Dubrovčani se jedini slobodno kreću po Turskom carstvu. Svi drugi dobro paze što govore i kako se ponašaju. Oni da bi održali tu kontrolu nad Neretvom, oni su dakle normalno željeli kontrolirati crkvu Neretve. Preko dubrovačkog biskupa su nastojali što više ovdje infiltrirati diecezanski kler. Ta sprega, dakle, oltara i politike od Dubrovčana je bila dakle nesporna. Jel? Primjer, kad su Osmanlije osvojili Bosnu i kad je potpisan ahd nama, dakle, 1663. gore, oni su odmah brže, bolje, dakle, Franjevačke samostane bosanske vikarije u stolini na dubrovačkom teritoriju cijepili od Franjevačke vikarije bosanske. I za 20 godina su od njih napravili novu provinciju Dubrovu. Poslije osmansko doba nije moglo biti govora o konsolidaciji katoličke crkve općenito na red. To je područje prevažno za osmansko carstvo. Tuda struji, dakle, sva njihova trgovina i moć koja hrani, dakle, vojni planinski bedem osmanski u Bosni koji brani cijelo carstvo zapada. Taj prostor je načičkan velikim osmanskim utvrdama. Tu u Gabali niče najveća imperijalna utvrda osmanskog carstva sa Sedislam. Najveća u ovom dijelu Europe. Zatim, Kula Norinska još nužnije, južnije. Ovdje početelj postaje, dakle, isto tako vrlo snažna utvrda. Dalje, sad prostor je načička malim kulama, dakle, njihovih, jeli, odličnika, dakle, i njihovih, jeli, utjecanih ljudi po ovom prostoru. Pojačana je tu islamizacija. Naprimjer, nakon Kandijskog rata i nakon Velikog Bečkog rata, ogroman broj muslimana će izbjeći iz primorskih krajeva i povuće se ovamo prema Čapljini, prema Stocu, jeli. Normalno da će ti procesi svi ići na štetu, dakle, štetu katoličke crkve i na štetu, dakle, jeli, Franjevaca, dakle, i našega naroda ovdje. Jel? Dakle, da, druga stvar, situaciju za našu crkvu i za naše kršćane općenito na ovom prostoru je pojačavalo, dakle, razorno djelovanje uskoka. Ovdje uskoci, dakle, stoljeće i nešto, dakle, stalno djeluju na Neretvi. Tu su sukobi svakodnevni, vrlo krvavi, vrlo opasni. I bijes Turaka je prema uskocima i prema kršćanima stalno bio, dakle, jako velik. Dakle, tako da bi pojavljivanje bilo koje vrste, jeli, značajnije, dakle, hijerarhije katoličke crkve ili reda, bilo koga tu Neretvi, teško bi to prošlo. Teško bi to prošlo. Međutim, unatoč tome, nemjerljiva je zasluga Franjevaca, dakle, za naš narod i katoličku crkvu i cijelu zapadnu civilizaciju, dakle, na ovom prostoru. Svi oni koji to na neki način osporavaju, dakle, oni ne stoje, dakle, njihove primjedbe. Na primjer, dakle, otpadaju potpuno prigovori za nekakav franjevački vjerski ekskluzivizam. Da oni nisu trpili nikakve druge denominacije katoličke crkve osim njih. Ovdje. Mislim ovdje na prigovore oko, dakle, glagoljaša naših, jeli, koji su pokušavali se, jeli, raširiti na ovom prostoru. Ali što ljudi ne razumiju u toj stvari? Ako neko misli da bi Osmansko carstvo dozvolilo širenje neke nove strukture katoličke crkve koja nije pod njihovom kontrolom, koja nema s njima regulirane odnose, pa to je nemoguće, to je naivno. Svaka kršćanska katolička struktura koja je imala uporište izvan carstva, izvan pašaluka, pod ingerencijom dubrovačkog biskupa, makarskog, splitskog, nije mogla proći. U konačnici bi se Osmanlije sa takvim strukturama brutalno obračunali. To nije moglo proći. Dalje, svi oni koji njima prigovaraju za neka, čuju se neki glasovi da su bili oportunisti, jeli? Da su razvijali, na primjer, ropski duh kod našeg naroda, jeli? Da su suzbijali pobunjenički žar u naše ljudi. To nije istina. Kasnije su događaji potvrdili da su Franjevci naši i njihova uprava i svi oni jako dobro se geopolitički orijentirali. Oni su znali jako dobro procjenjivati odnose snaga u susjedstvu.
Znali su, dakle, i bili su u pravu da kršćanske zemlje, kršćanske sile nemaju dovoljne sinergije da bi promijenile odnose radikalno ovdje. I da bi svako opasno, da jednostrano svrstavanje uz Veneciju, Ugarskog kralja ili kasnije Austrijskog cara bilo vrlo opasno i pogubno. I bili su u pravu. To je pokazao Bečki rat. Kada je vojvoda Eugen Savojski bez pitanja, jeli, naših prodao s vojskom austrijskom u Sarajevo, spalio je Sarajevo, napravio je, dakle, strašan, jeli, poharu cijele Srednje Bosne. Na kraju će to decimirati. Konačni rezultat će biti decimiranje našeg stanovništva. Tamo gdje nas je bilo najviše katolika, dakle, u Srednjoj Bosni, gotovo ćemo nestati. Upravo što je stanovništvo na trenutak pomislilo da je to čas oslobođenja, međutim, očito nije bio. Franjevci su izvata dobro poznavali strukturu Turskog carstva. Znali su da je to carstvo i nakon Bečkog rata vrlo snažno, što se kasnije pokazalo. Zabuda je kad neki govore da je Tursko carstvo počelo slabiti u 18. stoljeću, da je poraz pod Bečom bio kraj, ma to je zabuda, to nije istina uopće. Ono će tek početi slabiti negdje sredinom 19. stoljeća. Tada će pokazivati velike, one, dakle, vrlo snažne znakove slabosti. Dakle, sve do tada to će biti jedna velika sila, to će pokazati kasnije mali morijski rat, jeli, i neka spremnost na pobunu ne bi mogla polučiti neke dobre ishode za kršćansku katoličku populaciju na ovom području. Evo, ja sam pokušao malo, jeli, u kratkim crtama, jeli, oslikati, dakle, jeli, taj proces dugog historijskog trajanja od pojave Franjevaca negdje tamo do modernog doba. Zato vam kažem ovdje, konsolidacija katoličke crkve će nastupiti malo kasnije nešto. Treba će vremena, jer razaranje sustava je trajalo predugo. Predugo su postale brane, dakle, jačem ukorjenjivanju, dakle, institucija katoličke crkve, ne svećenika. Svećenika nije niko mogao zaustaviti. On bi sam, uđeše na konja, uzeo se, dakle, sve ono svećeničko ruho, svoje, dakle, eli, stvari koje mu trebaju, on bi se zaputio sela do sela, njih nije niko mogao zaustaviti. A jedno je djelovanje svećenika, a drugo je, dakle, stvaranje institucionalnih mjesta i uporišta. To je nešto drugo. To je kod Osmanlija išlo svude teško. Ja ću vam reći iskreno, 35 samostana u Bosni, samo 3 su samostana preživjela. Svi su srušeni. I ti su u Kraljevoj Sutjesci i Fojnici u Krešovu isto spaljevani, rušeni, ali su i fratri nekako uporno uspjevali nekako sovite noge. Zato i kod nas ovdje vidite kad se nanovo rade naše samostane u Zapadnoj Hercegovini. Tek je li druga polovica 19. stoljeća. Dakle, evo, ja bih toliko, ne bih više duljio, zahvaljujem na pažnji. Hvala profesoru Anti Paponji, ali evo nastavlja njegov imenjak Anto Ivić sa jednim izlaganjem o onomu što je slijedilo nakon ovoga vremena. Dakle, ulazimo malo bliže nama vrijeme. Poštovani slušatelji, poštovani slušatelji, iznimno mi je zadovoljstvo večeras biti u Čapni, u ovoj prelijepoj crkvi. Sutra uz hrvatskog turski predsjednik nazočit će otvaranje islamskog centra u gradu kod kojeg su 1593. godine Turci izgubili Sisačku bitku, čime je uspostavljena ravnoteža na tursko-ugarskoj granici. To pokazuje koliki su bili dosezi širenja Osmanskog carstva i osmalijanja hrvatskog područja prema zapadu. Međutim, još nije bilo gotovo, kao što je rekao dr. Paponja prije mene. Trebalo je još gotovo 2 stoljeća da se Turke podsne do granica koje odgovaraju sadašnjim granicama Bosne i Hercegovine na sjeveru i jugu. Slično je granica uspostavljana na jugu tijekom 17. i 18. stoljeća nakon niza sukoba Mletačke republike i Osmanskog carstva, koje je prije toga već bilo izbilo na Jadransku obalu. Svi ti ratovi Osmanlija, dugotrajni sukobi, utjecali su na migracije stanovništva i na demografsku sliku
šireg područja. Naravno, uglavnom najnegativnije i negativno na katoličko stanovništvo, hrvatsko katoličko stanovništvo koje je živjelo na prostoru pod vlašću Osmanlija. Kakva je situacija bila nakon Bečkog rata, prikazuje ovaj dijagram, dakle jedno dulje razdoblje, kada je na području koje obuhvaća približno naša Bosna i Hercegovina, bez istočne Hercegovine bilo oko 20 tisuća preostalih katolika i u istočnoj Hercegovini negdje oko 3 tisuće katolika. A taj prostor pustoši, kojeg evo kao što smo prethodno čuli u ovom pograničnom dijelu zbog ratnih sukoba na kojem su bili izloženi zapravo stanovnici ovog područja, pokazuje činjenica da je recimo 1701. godine ovdje bilo u strugama dvije kuće, dvoje samaca, dvije kule su bile napuštene u Tasovčićima, šest kuća je bilo u prije Čeljava dole, u Višićima, i devet kuća u Gnjilištima. Većina prostora ovoga zapravo bila je pusta i navode se podaci da su obrađivači zemlje na neprijateljskoj strani. Situacija će vremenom se stabilizirati, nakon stabilizacije političkih i vojnih prilika, nastaće relativno povoljnije okolnosti, jer bila je potrebna radna snaga ovdje, pa će ova krivulja porasta prirodnog, odnosno brojnosti katolika, biti povoljnija, nešto uz određene oscilacije koje će biti zbog, pogotovo u pograničnim područjima zbog povremenih ratnih sukoba i zbog epidemija kuga. Samostana je pod njegovom skrbi je i zapadna Hercegovina. Vidljivo je ovdje na ove dvije slike prikazano to da je brojnost tih župa porasla evo, između 1741. i 1813. i to uglavnom u Posavni, jer zašto gore? Zato što je, možemo reći da je to razdoblje, to stoljeće bilo stoljeće gladi, kad su ljudi morali jednostavno ići trbuhom za kruhom i Dalmacija i Hercegovina ide ka Posavni, ka poludnim krajevima i time postoji potreba povećanja tih župa. Među tim župama, najjužnija župa je, naravno, govorimo o ovome prostoru ovdje, župa Brotnjo ili župa Bročno, kako se već različito naziva, prostor zapadno od Neretve, koja je imala sjedište u Gradnićima sjeverno od Čitluka. Da je to... To je dakle prostor na kojem katolici žive u 29 naselja, od toga 9 naselja je bilo isključivo katolički, a ostalim su izmješani nešto s pravoslavcima, a većim dijelom s muslimanskim stanovništvom. I ovdje je markirano ovo da se vidi dakle da je, iako je pravo urbano naselje zapravo smatralo se Gabela i ono se navodi kao gradić, ona zapravo imalo svega 3% katolika u njem okvir župe, a najveći dio, oko 12%, je zapravo bio u Ejubaginom, odnosno kraće u Čitluku. U tom razdoblju između 1813. do 19. kad se može projećano gledati ta razlika, onda je vidljivo ovo. Kako je ta velika kuga u apsolutnom smislu najdrastičnije pogodila župu Lašvu i Travnik, u apsolutnim brojima, a iza nije odmah župu Brotnju. Vidimo da je dakle gotovo 2500 katolika manje župu Brotnju u odnosu na početak tog razdoblja. Kako je to izgledalo u apsolutnim odnosima, znači nije isto sad broj, nego broj odnos na broj župljana, kako je to izgledalo, onda vidimo da je zapravo najveći opet gubitak bio u Jajačkom, kraju Jajci Dobratić, zatim Komušne Kupres, ali iza toga vrlo blisko je bilo Brotnjo, gdje je opet gotovo 50% manje katolika bilo nakon tog razdoblja. I vidimo dakle da je prostor taj prostor koji obuhvaćala tadašnja župa Brotnja, pa i u drugoj polovici iz nje odvojeni župe Gabela i Čerin, zapravo imao relativno pozitivan prirodni prirast, znači odnos broja rođenih i broja umrlih.
uvijek se rađalo više nego se umiralo. Osim ovoga, vidite, da najgore je bilo razdoblje 1814. i 15. jedno katastrofalno razdoblje, ali dakle dalje je sve išlo pozitivno. I onda je ovo na ovdje diagrama, ako vidite, kad se odvojila župa Gabela, uglavnom mi se radilo o pozitivnom priraštaju i porastu broja stanovnika, da bi na kraju stoljeća, pred kraju osmanske vlasti, župa Gabela u ovih 12 naselja koje su bili, brojno, najveći broj katolika je bio u Gabeli, ali tu su zatim bili onaj značajan udio katolika bio u Čapljini, Trebižatu i Dretelju, koji se iz tih razloga, kao sjeverni dio župe, kad dolaze neka druga vremena, 1917. godine odvajaju u novu župu Čapljine. Ja bi toliko ovim pokazateljima, a sad neke detaljnije stvari će vam iza mene reći dr. Vlad Pavičić. Hvala lijepa. Hvala profesoru Anti, evo da... Jura, Ivana, sina Stipana Banovića i Jankina. I bi kum Miho Sarajevac iz Čapljine. Zašto je dobio prezime Sarajevac? Bog zna, je li trgovao gore pa su ga njegovi ovdje prozvali Sarajevcom. Tko će znat, uglavnom kao mjesto njegova prebivališta odakle je izbjegao u Podgoru je Čapljina. Sljedeći spomen je također iz Čapljine, koja se kaže da je, evo tu sam donio i upis hrvatskom ćirilicom ili humčicom iz tih matičnih knjiga u Podgori, u kojem se doslovno veli ovako. U Podgori na marča 23. na 1670. krsti Dom Jura Marka sina Bartula Ajduka pridivkom Demera od Ljubuškoga i Oršulina i bi kum Ajduk Vid Karadža od Gabele s Čapljine pridivkom Zoričić. Taj Vid Karadža je nešto prije ovog kumstva doselio, odnosno izbjegao dolje u Podgoru. Ženio je tu, kad je stigao u Podgoru, mještanku Anu kćer Pavla Lucića i oni već 1666. dakle 4 godine prije ovog spomena o kojeg sam citirao, krste sina Tomu. Taj par, Ana Vid i žena mu Ana, krste još nekoliko djece i oni se ne vraćaju ovamo, stvaraju kontinuitet u Podgori i ono dokle sam ja istraživao dolje u Podgori, do sredine 18. stoljeća ostvaraju kontinuitet. Danas ih dolje nema, ili su izumrli, ili su iselili, ili su promijenili prezime. Međutim, nisu svi Zoričići iz Čapljine pobjegli, odnosno izbjegli dolje u Podgoru kao što je izbjegao Vid, nego su neki i ostali u Čapljini. Tako, 1703. imamo Ivanu Zoričić Matijevu iz Čapljine, koja se udaje za Cvitana Maravića Jakovljeva iz Čitluka, ovdje iz nedaleko odavde. Ta ista Ivana do godine ponovo se udaje, očigledno je ostala udovica, za Ivana Milojevića Petrova, a svidok Matija Arbić iz Čitluka i Mijat Mijačušić. Koliko je teško bilo čitati, odgonetavati te upise, evo ovdje imate baš primjer udaje ove Matije o kojoj sam govorio, tako da je to bila živa muka. Tijekom Morenskog rata Jasenica, nedaleko od Čapljine, opustuje i više nikad ne postaje dominantno kršćansko naselje. Nakon Morijskog rata dudu zaseljavaju muslimani i jekavci i oni postaju dominanti na Jasenici. Do tada tu su apsolutna većina bili katolici i jedan od njih, odnosno nekolicina njih s Jasenice, kad je oslobođeno ovo područje Gabela i njena okolica, 1694. od Mlečana dobivaju investituru u mjestu zvanom Dračinac u Čapljini. S ovim ne prestaju spomeni žitelja Čapljine, dakle još jednom naglašavam naselja Čapljine, dakle ne ono što današnja općina Čapljina zauzima, pa tako imamo 1695.
vjenčanje Mije Baušića Nikolina iz Čapljine, koji vjenčaje Ivanu Petrović Stipanovu također iz Čapljine, a kumovi su im tu iz Gabele Matija Pekasović i Matija Baušić, očigledno mladoženjeni brat Nikolin također iz Čapljine. Baušići se ulaze i u 18. stoljeće, pa tako imamo 1703. Jelu Baušić Vidovu, sad više nije Nikolino, dakle očigledno imaju ili dva brata ili dva kućanstva, i ona se 703. vjenčaje s Pavom Pranićem Lukinim iz Ružića, očigledno gore iz Bekije. Malo prije sam spomenuo da je u osmanskom popisu iz 1701. spomenut Mijat Vlatković, za kojeg je naznačeno da je izbjegao u neprijateljsku zemlju i da je bio harambaša. Pa evo, 1697. imamo iz crkvenih vrela spomen Vlatkovića, kada je djevojka s prezimenom Vlatković, a malo prije sam vam pokazao kako izgleda taj upis, pa a ovaj upis je još nečitkiji i nije cjelovit, dakle nisu navedeni svi elementi koji su trebali biti u upisu, ali je jasno vidljivo da je djevojka s prezimenom Vlatković i da je iz Čapljine i da se udaje za nekog arambašu čije ime nije upisano. 17. stoljeće sa osobama sa imenom i prezimenom iz naselja Čapljina završava sa Jerinićima iz 1699. kada je upisano vjenčanje Vučete Jerinića iz Čapljine, sina Stipanova, koji je oženio Anušu Bijaković, Mijovilovu iz Bijakovića. Dakle, današnje selo Bijakoviće, evo, očigledno naseljava i rod iz tog prezimena. 18. stoljeće počima sa rodom Šakić. Te godine je upisana u crkvene knjige Anđa Šakić, krštenje Anđe Šakić Marinove i Katine iz Čapljine, a kuma joj je bila Manda Grgić. Iste te godine pojavljiva se jedno vrlo čudno prezime koje nisam nigdje ni prije ni poslije našao, prezime Irčaninović. Nekoliko sam puta pozorno iščitavao i nedvojbeno je, vrlo je čitljivo da je upisano baš tako. Je li tako ono u stvarnosti glasilo, Bog zna, ali evo, tada je krštena Dominika Irčaninović, kćiurišina iz Čapljine, pardon, vjenčaje se Dominika Irčaninović, kćiurišina iz Čapljine, za Mihu Mihe Zovkovića iz Imote, odnosno iz Ružića, koji su pripadali Imoti, a sjedište su i matica Zovaka. Evo, imamo i iz Veljaka Ivana Jerušinovića, koji im je svjedok. Dvije godine iza toga imamo novi rod, novo prezime iz Čapljine, Vida Mijačević Nikolina iz Čapljine, koja se vinčala s Josipom Marijom Bozalijom, sinom Vjeronimovim iz Ferare. Dakle, očigledno je tu u mletačkim postrojbama došao jedan Talijan, Josip Marija Bozali iz Ferare, i za njim se udala naša Čapljinka Vida Mijačević Nikolina. S tim prestaju upisi u matičnim knjigama žitelja Čapljine i dolazimo do popisa biskupskog iz 1742. koji skupa sa popisom iz 1768. predstavljaju temeljni kamen za bilo kakva demografska istraživanja katolika Hrvata u Bosni i Hercegovini. Te 742. u Čapljini su upisana četiri kućanstva, dva Arbanasin, jedno Bastunovo i jedno Lepića. Ako se sjećate, u onom popisu iz 1701. popisan je Ivan Lepe Lepi, što bi mogao biti upravo i ovaj Ivan 40 godina nakon tog spomena iz osmanskog popisa iz 1701. godine. Dakle, vidimo da tada u Čapljini, od ovih što sam ih sad spomenuo pojedinačno, nema nikoga. Dakle, nema ni Baušića, ni Vlatkovića, ni Šakića i šta ti ja već znam, nego su sad potpuno novi stanovnici, dakle, Arbanas, Bastun i Lepić. 25 godina poslije,
U Čapljini je povećao se broj stanovnika i kućanstava. Ostali su i dalje Arbanasi i Lepani, Lepići, ali su im se pridružili i neki novi rodovi. Pa tako, Ljoljić, Ostojić, Pašić, Putica i Vegić. Očigledno je da su od ovih rodova koji smo zatečeni tu s 1768. do danas sigurno kontinuitet ostvarili Vegići kao Vege, a od ovih Ostojića Arbanasi sigurno nisu, Lepani sigurno nisu, a bar nisu pod tim imenom, što će pokazati istraživanja matičnih knjiga koje slijede nedugo iza ove 1768. dakle 6-7 godina poslije 1775. i koje će možda utvrditi kontinuitet je li netko od još ovih rodova koji su zabilježeni 1768. ostvario kontinuitet do danas. Dakle, Vegići, Vege sigurno, Arbanasi sigurno nisu, a Ljoljići, Ostojići, Putice moguće, što će potvrditi ili opovrgnuti istraživanja koja će slijediti na temelju matičnih knjiga. Evo tu je još par fotografija starih Čapljina. Vidimo ovdje jednu ženu koja dok goni burila na magaretu, prejede vunu i tako dalje. Uglavnom, za kraj ću postaviti jedno pitanje. Hoće li zaključci ovog istraživanja jednoga dana kad budu objavljeni, a nadam se da ovo što sam večeras izložio, da će biti složeno u članak i objavljeno u zborniku. Dakle, hoće li oni biti ponovo vrednovani, razmatrani, možda zamijenjeni drugima, što se očekuje i priželjkuje, jer tako napreduje i tako mora napredovati povijesna znanost, ili će njihova poruka, njihovo značenje ostati isti kao i danas, kao i večeras. Hvala lijepa. Hvala doktoru znanosti Vladi Pavičiću na ovakvom lijepom donošenju prošlosti u naše vrijeme, ali i našeg pogleda u prošlost. Govoriti o povijesti, a ne kazati jedno ime, doktor fra Andrija Nikić. Pozdravimo ovoga velikana. Nema područja iz povijesti, pa ni mjesta, ni značajnije osobe koju naš fra Andrija nije bilo već u svom istraživalačkom radu spomenuo, ili čak što više i knjigu i knjige napisao o njima, sačuvao ih od zaborava, za naše vrijeme ostavio kao važne i snažne likove koji su odredili svoje vrijeme da nam budu uzori u našem vremenu. Pa, dragi fra Andrija, svi smo željni tvoje riječi, svi smo željni tvog govora. Hvala Isus i Marija. Dragi moji, evo došao red i nama. I ja sam ovo svoje malo izlaganje skratio, ali se ono temelji na matičnim knjigama. I te matične knjige ovdje vidite, imamo Čapinu na temelju popisa iz matične knjige iz Brotnja. Onda imamo ovdje na temelju matičnih knjiga iz Gabele. Imamo naselja Čapine iz Čapinske dvije knjige i ukupno ima 25.592 upisa. A tu je zapisano 975 raznih prezimena. Evo što je sad Vlado iznio, imamo i novi prezimena koja su vezana uz Čapinu. I to je dobro, to je lijepo, to je poželjno i poticajno da treba ići i tražiti matične knjige. I te matične knjige su tako vrijedne. 46. godine u petom mjesecu komunisti su oduzeli matične knjige iz Franjevačkih župa u Hercegovini. Kad sam ja došao iz Rima 71. godine, onda sam obišao matične urede i popisao matične knjige iz župnih ureda koje se tamo nalaze. I došao u jedan župni ured
odnosno matični ured, i nema matice umrlih te župe katoličke koja nije daleko od nas. Pitam ja što je bilo s ovom maticom, o mene odgovara, ova matica je komisijski uništena. Što znači? Sekretar partije iz toga Kradića, onda iz Mostara, onda načelnik općine i matičar su zapalili matičnu knjigu. A zašto? Zato što se u matici nalazi dosta podataka. Njima je bilo nedopustivo da se u matičnoj knjizi nalazi da je netko ubijen, da su nekoga ubili partizani. I oni su maticu zapalili. Onda sam rekao našem provincijalu fra Rufinu Šviliću, Rufine, oni obećavaju da će oni nama, kad se prepišu originali, vrati matične knjige. Ali evo, matične knjige ovdje već nema. Bojim se da se ne dogodi isto s drugim matičnim knjigama. Ja imam prijedlog. Kaže on, Nali, šta imaš? Ja kažem, ja ću pokušati s matičarima nekako i podmititi i dobiti subotom uvečer, kad završi njihovo radno vrijeme, matičnu knjigu, pa ću ja nju obnoć fotokopirati u dva primjerka, jednu za našu župu koja pripada, a drugu za arhiv provincije, i tako ćemo mi sačuvati originale matičnih knjiga. On kaže, Mali, stojim za tobom, radi. I ja sam nastavio to raditi, prepisivati 156 matičnih knjiga iz matičnih ureda. Ja sam prepisao, odnosno fotokopirao, jedan za arhiv provincije, koji se nalazi sve zajedno, i drugu za župu. Došao Herceg Bosna, otišao sam Mati Bobanu i rekao, Mate, imam jednu molbu koju. Želio bi da izdate jedan dekret kojim će matičari vratiti matične knjige župnih ureda određenim župama. I župnici da idu preuzeti matične knjige svojih župa. I kažem i sada ovdje da je to po mom mišljenju najveće djelo koje smo učinili, da smo spasili matične katoličke knjige iz ruku neprijatelja hrvatskog naroda. I zato ovdje neću ja sada brojiti 975 prezimena koja su vezana uz Čapljinu, nego samo jedno prezime koje, ja bih rekao, bilo jedan nit, jedna obitelj, jedno pleme koje je od 1194. godine, pa ja bih rekao do danas, a ja sam ovdje pisao župu Čapljine do 1946. godine, znači moja godina, 46. zadnja, jer je drugi svezak završio tada. I nakon, sigurno ima još novih prezimena, ima sada što je Vlado iznio, znači ova prezimena će se povećavati. A to znači bogatstvo jednog naroda. I kad jedna obitelj ima puno djece, onda očekuj jedno cvjetno mjesto, cvjetnu obitelj, cvjetnu župu i tako dalje, i tako dalje. Sve lijepo, dobro, sve tomu može pridodati. Evo vidite ovdje, ovdje su popisi prezimena na početku, zadnji 957, onda imamo 45 prezimena nepoznato. Evo. I sad svetost istine pojedini kršeni i provlači se kod matične knjige, zato su one tako vrijedne, dobre, i moramo ih cijeniti. I ja bih rekao, to su naša svetinja. A ja sam prvu matičnu knjigu za istočnu Hercegovinu našao u Rimu, fotokopirao, dao Stjepanu Batinoviću ovdje u Hrasno. Oni su to proširili, citiraju. Nikad nije rekao neko od onih koji su na vlasti da je to Frandrija Nikić pronašao. Hvala im. I sada imamo Jurkovići, kako se spominju, on je Jurković 1194. godine je na Bišću kod Blagaja sagradio crkvu Svetog Kuzme i Damjana. To Mile zna tamo gdje se nalazi. I onda ta crkva je biskup iz Dubrovnika 1194. godine blagoslovio, i biskup je prošao prema Bosni, a crkva je ostala ovdje, i kasnije su je muslimani srušili. Sad je to jedna gomila kamenja, ima jedno živo vrelo, muslimani kažu da je ljekovito, i nazivaju to mjesto Vrači. Dva brata Kuzma i Damjan bili su liječnici, braća, sveci, i crkva je bila njima posvećena. Danas se to mjesto naziva Vrači.
doće vrijeme kad ćemo ako Bog da naći temelje. E sad, polovicom 19. stoljeća imamo Jurkovići nastavljaju dalje, spominju se narednim mjestima, ali se ima nešto posebno dogodilo ovdje u našoj Hercegovini, a to je došao jedan naš prata, Prapetar Bakula, koji je bio profesor u Rimu, nakon toga u Luki, Italiji, i pisao knjige na latinskom, na talijanskom, na hrvatskom jeziku, pa je on 1863. godine bio u Beču, susreo Strossmayera, i Strossmayer njemu platio tisak knjige o Ali Paši Rizanbegoviću. A Petar Bakula je bio liječnik Ali Paši Rizanbegovića. I sad događa se da on na tu svoju knjigu ime svoje ne smije upisati. A zašto? A za ime ti ne pitaj mene ili hoćeš da ti ga kažem. Hercegovac, moje ime prvo, drugo sužanj, više od tri vijeka. Treće jedan, bez dobra svakoga, tako mi je ime i prezime. Primena ili prezimena, svako za se i zajedno znače, niti više, niti što god drugo, nego jadnu kukavicu crnu. Pa te molim, moju kukavicu i knjižicu koju tebi dajem, uzmi, čitaj, metni u torbicu, pjevaj se ti glasom kog imade. I tako je se to nastavilo. Nastavilo se pripremati narod na ustanak protiv Turaka, protiv Osmanlija, protiv Zuluma. I opet svećenici ovdje kod Gabele na Krupi 19. lipnja 1875. godine digli ustanak protiv Turaka. 1975. godine u Sarajevu bio simpozij i pozvali mene. I ja došao i onda se na temelju vatikanskih dokumenata i naši ovdje u Franjaškom provincijatu u Mostaru napisao da je ustanak počeo među katolicima. Da su katolici digli ustanak. Onda mi jedan profesor iz Zagreba dođe i kaže: Andrija, a šta ćemo od nevesinske puške? Jer u njoj je pisano i psovnici dizani i tako dalje, znate vi stari šta je to se bilo. Ja kažem, 20 godina će se govoriti da je nevesinska puška pukla kod Gabele. Onda će je nestati. I nedavno čujem, ona je tamo u Vujići spominja nevesinsku pušku. Nisam dovoljno čuo za nju. Eto vidite kako se to pomalo rješava i oslobođamo se da smo mi ovdje u Hercegovini bili oni koji smo započeli rat protiv Turaka i oslobodili Hercegovinu, odnosno Bosnu i Hercegovinu, i Turke vratili, a Austrija došla da uvede mir i red u Bosni i Hercegovini. Ne okupacija, nego da uvede mir i red. A oni kažu turska vladavina, ne, to su turski zulumi i turska okupacija. 400 godina. Kako se mijenja. E sad, jedna mala zgoda. Kad su ovdje digli ustanak, onda se Turci pobunili. I onda navali na biskupa Anđela Kraljevića i franjaškog poglavara Paškala Busovića, idi pomiri taj tvoj svijet. I prisili i došli oni ovdje i Anđeo Kraljević govori: narode, smirite se, smirite se, smirite se, smirite se. A kaže onaj, a namiguje im je: nastavite, nastavite, borite se, borite se, borite. A Paškal Busović napisao knjigu na talijanskom jeziku pa podijelio tadašnjim konzulima koji su došli u Mostar i u Hercegovini da smire narod. 5 konzula bio, dali im ovo. I sad došli konzuli među narod i razgovor. Konzul kaže: vaš ustanak i postupak nije opravdan. A vođe odgovoriše: a među vođama nalazi se pravoslavni pop. I on se zove Ustaša. Pravoslavni pop, još nekoliko. U Hercegovačkom ustanku su pravoslavci Ustaše. Oho! Ljudi moji, mi ne znamo našu povijest. I naše su bili, ali su njihovi Ustaša i taj, i tako dalje. Vojvoda je bio, Doniva Musi, Vojvoda, a ne Ustaša je. I tako je. I sad nastavi razgovor i kaže: ali je sultana silna vojska i snaga, pa će vas svi usmrviti, dok dočekaše konzuli. Mrvi nas i tare već 500 godina, pa evo nas još ima živi da krv do zadnje kapi prolijemo za slobodu. Kad to malo hljeba što imate u torbi pojedete, čim ćete se hraniti, nastaviše konzuli.
a Mijo Ljuban i Sjekosa pograbi šaku zemlje ispred sebe, turi zemlju u usta, prožvaka i proždrije na očigle sliju, te reče, evo ove Božje hrane neće nam nikada nestati. Kažu da je engleski konzul Holmes tada zaplakao. A kad su ovi pročitali prije 20 godina novomu engleskom predstavniku, onda se ovaj nasmijao. Donošenje prihvaćene odluke na Berlinskom kongresu 1878. godine, dao se ovede mir i red, doprinili su naši frati u Hercegovini. Biskup Kraljević i fra Paškal Busenić šalju Brzoja u Berlin na kongres, ali isto tako nalazi se jedna kopija u Rimu, ja sam našao u našem Mostaru, i onda poručuju Grgi Matiću u Sarajevo, i ti pošalji da se ne ostvari, jer je Crna Gora tražila Hercegovinu, a Srbija Bosnu. I da tako na koncu nisu podijelili Bosnu i Hercegovinu. I nastavljamo mi sada opet sa našim i fratima i onim koji su ustanak digli. To je najveći događaj u 400 godina Hercegovarske povijesti. Hercegovarski ustanak. I zato se on misli pripojiti i pripisati sebi da je to nevesinska puška, međutim nestade je povijest, istina pobjeđuje i tako dalje i tako dalje. Tako su Franjevci zajedno sa spomenutim svjetovnim svećenicima predvodili ustaše u borbi za konačno oslobođenje Herceg i Bosne između 1875. i 1878. godine. Jurkovići se susreću u početku osnivanja Franjevačke župe u Čapljini. Tu su oni za vrijeme gradnje Franjevačke rezidencije, tu su oni i nakon Drugog svjetskog rata. Ima ovdje jedan malo upozorenje o imenima. A treba, rekao sam, 975 prezimena, 25.000 upisanih, među njima ima 465 raznih prezimena. I onda frati poučavaju kako treba ime svome djetetu izravati i je podati. U nas se na poseban način naglašaju kršćanska imena ili imena naših hrvatskih velikana, pa naš narod kaže, on je ime dobio, donio i tako je to bilo. I sada umjesto zaključka. Dok završavam razmišljanje o navedenoj temi, osjećam obavezu saznati više informacija o pojedinim razdobljima iz Jurkovića i žestoljetnih razdoblja. Svako od njih upijao je duh tradicije vremena i slavnih predaka, a rasli su vremenima hrvatskog udnicanja, kršćanskog razmišljanja, ljudskog dogovaranja i osobnih odluka. Dobra priča o obitelji Jurković dugoročno će pridonijeti razumijevanju obiteljskog pomlađivanja, oznajući svijetu da se u duhu svakog Hrvata nalazi i malo duha branitelja i heroja. Bez ikakve sumnje, vrati se im 800 godina, Petar Bakula je zapisao da su fratri ovdje došli u Hercegovine 20 godina nakon osnutka Franjevačkog reda. A to je osnovan Franjevački red 1209. 1229. su fratri u Hercegovini. Pazite, i samostalni su naši građani uz pomoć dubrovačkih trgovaca. Trgovci su išli sa svojim karavanama prema istoku, pa jedan pravac išao ovdje prema Dubrovačka rijeka, Slano, Ston, Osinj, Novi, Ljubuški, Imotski, Imota, onda opet Mostar, Bišće, Konjic. A drugi put pravac je išao Dubrovnik, Trebinje, Ljubinje, Stolac, Nevesinje, Konjic ili istočna Hercegovina prema Stolcu. To zaboravljamo. Ne smijemo zaboraviti naše samostalne u istočnoj Hercegovini. Ili tako? Je. I tako dalje. Brojni potomci plemena Jurković, čije prezime dokumentirano blizu 1000 godina, čini se, zaorali su brazdu i zasijali dobro sjeme, Matej 13.24, koje na mikrostoljeća nakon njihovih odlazaka pozornice donosi plodove, što i danas uživamo, i tako dalje, i tako dalje. Današnji naraštaj čapljinskih hercegovačkih Hrvata neka hrabro i ponosno prenose baklju vjere, junaštva i hrabrosti budućim naraštajima. Današnji potomci hrabri vojvoda, poput spomenuti Jurkovića, ne trebaju se nikoga bojati,
jer je sa svima nama, s našim milim i dragim, cijelim hrvatskim narodom, kraljica mira i kraljica Hrvata. Tijekom milijunih stoljeća naši pređi su uz Božju pomoć povijesni tijek usmjerili novim pravcem. Više od toga nisu mogli učiniti, ni sanjati, i to je dosta. Upoznajmo stoga svoj poziv, svjesni da nas je Bog upravo zato poslao, i preuzimo vlastitu odgovornost. A ovdje ovi frati 30 godina, Boniface tu 30 godina dokazuju svoju dostojanstvo i karakter. Hvala im. Nastavimo hoditi njihovim pravim putovima, s Isusovom istinom i bakljom katoličke vjere. Uvjeren sam da će izdvojene osobe, izgovorene riječi, dati svoj mali obol daljem istraživanju u dubrovačkim i inim arhivima, a posebice u čapljinskom i kreceloškom podzemlju, jer ovdje je arhiv pod zemljom, čiji će rezultati otkriti nove podatke o Franjevačkom samostanu u Novom, u Ljubuškom, u Osinju, na Bišću, u Mostaru, pa i one u Visočnoj Kreceloj koje sam spomenuo. I fratima koji su činili da je ova pokrajina nazvana Hercegovinom Franciskanom u istinu reći hvala. Daj Bože da tako bude. Hvala vam svima. Ostao sam živ i vista. Hvala i našemu Frandri. Hvala i svim predavačima. Evo, od reda i s lijeva na desno i s desna na lijevo. Posebno želim zahvaliti ovom jednom mladom predavaču u sredini, našemu Ivanu Prci. Koji je ovu ideju, ovaj projekat prihvatio svim srcem i on već niz je predavanja odradio kao uvod u ovu temu. Jasno da nas sve ovo obvezuje skupa. Ovdje smo započeli i pred nama je cijela ova godina koju obilježavamo 650 godina. Nadamo se još susretima, bilo u jednom užem krugu za stolom diskusije, rasprave, iznošenje novih činjenica, novih podataka do kojih dođemo ili istraživanja na terenu. Ali evo, hvala i svima vama koji ste došli ovdje večeras. Znam da se možda ovo malo učinilo i duljim s razlogom. Da smo svakoj godini posvetili minut, bilo bi to 650 minuta. Ali ne može se sve zbiti u pola sata ni u sat vremena, jer velike utakmice i traju dugo. A veliki događaj traže vrijeme. Pa hvala vam cijeloj ekipi koja je radila u tehničkom smislu, od onih koje smo vidjeli ili koje nismo vidjeli, da ovo izvuči i izgleda lijepo, popraćeno i kamerama i zvukom. Išlo je i ide izravno u eter, ostaje zapis ovoga, ali sada želimo još na kraju ove večeri pogledati ono što smo na početku vidjeli i otići pod dojmom poruke ovoga kratkoga videa. Mir i dobro. Pax et bonum. Ukorijenjeni u dugoj Franjevačkoj baštini. Od pohoda Svetog Franje Asiškog hrvatskim krajevima 1212. godine. Franjevci nastaviše djelovati na slavu Božju i dobro svih, gradeći crkve i samostane na području Čapljine, doline Neretve i diljem Hercegovine. Ubijani, mučeni i progonjeni, ostadoše vjerni Bogu i narodu. Pisanim dokumentom od 7. rujna godine gospodnje
1372. Čuvamo spomen na Franjevački samostan Novi, na Neretvi kod Čapljine. Teče Neretva i teče vrijeme, prolaze carstva, kraljestva i sile, ali ostaje Novi i na novom Novi. Povijest naša nastavlja teći.